pa kao prvo nedopustiva da se dogodi na takav način da čovjek dođe u Australiju i da prođe kroz tu kalvariju. To se ili moralo riješiti ranije ili se moralo riješiti na bolji način kad je on već došao dolje, jer nije on bilo tko. Novak je tu veliko lice tenisa i najveći, jedno od najvećih lica tenisa posljednjih 10-15 godina. I ono što je napravio tijekom karijere, da se odnosi prema njemu na takav način, to je zbilja katastrofalno. Ne samo za njega, nego za cijeli tenis i za samu sliku Australije i Australijan Open. Tako da, evo, vidjet ćemo što će ostatak sezone donijeti, kakva će biti pravila, svaka država ima neke svoje regulative, ali zasigurno taj početak sezone za tenis nije bio najsjajniji. Kako